Ružmarin je zimzelena biljka, grane su drvenaste, snažno razgranate, uspravne te narastu i do 2 metra visine. Listovi su smješteni nasuprotno na grančicama, duguljasti su i uski, dugi od 2 do 3 cm. Cvjetovi su mali, bijeli ili svjetloplavi. Cvjeta najviše u proljeće te sredinom jeseni. Plod je kalavac koji se dijeli na 2 smeđa oraščića. Cijela biljka jakog je i aromatičnog mirisa. Ružmarin jako dobro podnosi sušu i visoke temperature i uspijeva u toplim predjelima oko Sredozemnog mora. Često se uzgaja u vrtovima i na terasama zbog svojih ljekovitih i zdravstvenih osobina. U ovom videu ćemo pokazati kako se jednostavno razmnožava ružmarin. Već smo pokazali način razmnožavanja lavande i primijetili smo velik interes za taj video, pa pretpostavljamo da bi ružmarin mnogima mogao biti zanimljiva tema. A ukoliko budete imali bilo kakvih pitanja, slobodno nam pišite u komentar, a ako do sada niste zapratili naš kanal, možete to uraditi klikom na subscribe. Ružmarin se razmnožava sjemenom ili najjednostavnije pomoću reznica. Mi smo reznice u proljeće odrezali i na jednostavan način ožilili. Za sadnju reznica pripremili smo obični supstrat za cvijeće. Može se koristiti i obična zemlja pomiješana sa pijeskom, jer to je prirodno stanište ove biljke. A za lakše ožiljavanje koristili smo hormon koji se može nabaviti u poljoprivrednoj apoteci. To je prah koji sadrži dosta fosfora, a on je vrlo bitan za ožiljavanje biljaka. Sve reznice smo odrezali na otprilike jednaku dužinu. Najbolja dužina je oko 10 cm. Kao što vidite, skinuli smo u donjem dijelu reznice prvih nekoliko listova. Kako bi se hormon lakše zalijepio za reznicu, prvo ćemo joj vrh umočiti u vodu, a nakon toga nanijeti ćemo hormon. Nakon što nanesemo hormon, zabostit ćemo reznice u zemlju. Pritom ćemo paziti da se skine što manje hormona sa biljke. Dubina supstrata je oko 7 cm, a reznice zabadamo na dubinu od oko 3 do 4 cm. Radi lakšeg kasnijeg održavanja i zalijevanja koristimo kontejner od stiropola, tako da će sve biljke biti u istom supstratu. To puno olakšava prenošenje i kasnije radove sa sadnicama. Ako presađujete samo nekoliko biljki, reznice se mogu saditi direktno u saksije ili direktno na lokaciju gdje će biljka i ostati. Kao što smo već i rekli, ružmarin treba puno sunca i zaštitu od hladnih vjetrova. Potrebna mu je dobra drenaža i vapnenasto tlo. Može se uzgajati u posudama u zatvorenom na sunčanom mjestu, a preko ljeta ga se može ukopati u zemlju. Manje količine lišća mogu se brati cijele godine, ali većinu lišća treba skupiti prije cvjetanja. Biljka se u ovom slučaju suši u hladu, a zbog jakog mirisa treba je držati u limenkama ili dobro zatvorenim vrećicama. Ako na lišće dospije vlaga ili jako direktno sunce, ono gubi svoju ljekovitost. Postoje naravno i prirodni hormoni za ožiljavanje biljaka o kojima smo već dosta govorili u prethodnim videima. Mi za to koristimo vodu u koju smo uronili reznice vrbe. Budući da vrba lako pušta korijen, u vodi ona ispušta i hormon za ožiljavanje, pa je ova tečnost pogodna za zalijevanje biljaka
kada želimo da puste korijen. A kako pripremiti čaj od vrbe, to jest ovu vodu za ožiljavanje, imate poseban video na našem kanalu. U ovu tečnost ćemo dodati i čistu vodu te zaliti naše reznice. Jako je bitno da je supstrat uvijek malo vlažan. Ne treba pretjerivati sa zalijevanjem, ali ne smije se potpuno osušiti. Naše reznice ćemo ostaviti na sunčanom mjestu gdje ćemo pratiti njihov razvoj. Najbolje bi bilo da iznad reznica postoji neki djelomičan hlad da ipak spriječi isušivanje tla. Nakon 2 mjeseca većina reznica je pustila korijen, a samo nekoliko nije. Znači da je ova metoda jako učinkovita, a dobivene biljke su dobro razvile korijenje. Sada ćemo ih odvojiti u zasebne posude, a mogu se posaditi i na određeno mjesto u vrtu gdje će se dalje razvijati. Većina biljaka već ima 2, 3 ili više grana, a za bolji razvoj obezbijedit ćemo im prostor za razvoj korijena. Evo, kao što vidite, na ovaj način ćemo jednostavno razmnožiti ove biljke. A sada da kažemo nešto o primjeni ove biljke i njenim ljekovitim svojstvima. Sam list ružmarina dodaje se raznim jelima, od mesa do ribe. Također se dodaje pečenom krompiru i biljnom maslacu. Cvijet se može kristalizirati za ukras. A kada se skinu listovi, stabljike ružmarina mogu se paliti na vatri ili roštiljati za ugodan miris, kao što se mogu koristiti i kao mirisni štapići. A mogu se naravno koristiti i kao štapići za roštilj. Sušeni listovi ružmarina zadržavaju aromu i pogodni su za skladištenje. Kupka od lišća ružmarina potiče cirkulaciju, a koristi se i u potpuriju. Grana je pogodan mirisni kostur za razne vjenčiće i girlande. Potiče cirkulaciju i olakšava bolove povećavajući dotok krvi. Za bijeliju i mekšu kožu dobro ju je povremeno oprati čajem od ružmarina. Također, ružmarin pomaže korijenu kose da ojača, olakšava rast i jača kosu. U istom čaju dobro je umakati noge, pogotovo ako smo mu dodali nekoliko kapi eteričnog ružmarinovog ulja kako bi se manje znojile. Ružmarin pomaže probavljanju masti, koristi se u proizvodnji parfema i kao dodatak raznim mirisnim vodicama, a jednu takvu možete pripremiti i sami. Koristite 10 g narančinog ulja, 10 g limunske kiseline i 2 g ružmarinovog ulja. To sve otopite u 100 ml 90% alkohola. A ružmarin se i u narodnoj medicini koristi kod bolesti jetre, bubrega, srca i reume. Jedna velika kašika suhih listova ružmarina prelije se sa 500 ml kipuće vode. Ostavite to 15 minuta i procjedite. Pije se kroz dan 3 puta dnevno prije obroka. Ne smiju ga koristiti trudnice i osobe sa povišenim krvnim tlakom. U slučaju da ste primijetili da imate slabije pamćenje nego prije, postavite ružmarin u prostoriju gdje najviše boravite. Pomaže također i kod menstrualnih grčeva, glavobolje i uspješno opušta mišiće. Ružmarin smanjuje razinu kortizola, hormona koji se luči tokom stresa. A ulje ružmarina možete primijeniti kod masaže vlasišta na mjestima gdje vam se kosa prorjeđuje ili je više i nema. A sama informacija da je ružmarin jedan od najvećih prirodnih antioksidanata dovoljan je razlog da ga uzgojite i sami i uvijek koristite u vašoj prehrani ili u neka kozmetička svojstva.
Trudimo se da sa vama dijelimo savjete kako uzgajati razno voće i povrće, a naravno i ovakve ljekovite biljke su vrlo bitne, a stvarno ih svako može uzgajati u svom vrtu, cvjetnjaku, bilo gdje, čak i na terasi. U svakom slučaju ovi savjeti su zlata vrijedni i vrlo je važno da znate sve informacije o ovakvim ljekovitim biljkama i da ih uvrstite u vašu svakodnevnu upotrebu.